Društveni dom na Brestovskom, koji je u vlasništvu općine Kiseljak, odlukom općinskog vijeća dodijeljen je na korištenje tamošnjem Hrvatskom kulturno-umjetničkom društvu Fra Karlo Kujundžić. Tom dodjelom mi smo krenuli, oni su u stvari krenuli u rekonstrukciju i obnovu kompletnog doma. On je bio već zadnjih 10-15 godina zapušten, počeo se urušavati, predstavljao je opasnost za mještane, susjede, za prolaznike. Ovim će Brestovsko postati jedan lokalni centar središta ovog dijela općine Kiseljak. Evo vidite, gradnjom gospodarskih objekata, objekata društvenog sadržaja, već se naziru urbanizacija ovog područja ovdje. Prijeko potreban objekat za onaj kulturni, javni, društveni život svih stanovnika koji gravitiraju ovoga mjesnom području Brestovskog. Društvo Fra Karlo Kujundžić je utemeljeno prije 2 godine i okuplja više od 50 članova. Poznati su po tamburaškoj sekciji, a s novim prostorijama namjeravaju proširiti i svoje aktivnosti. Rekonstrukcija doma je počela. U ovoj godini planira se završiti krovište, a iduće i unutarnje uređenje. Nama se također javio problem samih prostorija za korištenje društva, jer radimo u privatnim prostorijama. Uputili smo zahtjev općinskom vijeću da dobijemo prostor starog doma na korištenje. Općinsko vijeće je pozitivno odgovorilo i dobili smo ove prostorije, kao što vidite, i započeli smo sa sanacijom i rekonstrukcijom. Riječ je o dosta zahtjevnom projektu, te u njegovoj realizaciji očekuju potporu i sa više razine, županije i federacije. Za pomoć su, kažu, aplicirali na više mjesta, a očekuju potporu i sredstava Vlade Republike Hrvatske.